Jedna sjajna ekipa, mladih ljudi s kojima uvijek korim surađivati. Posebno što su oni tamburaši iz Majsberka. Veliko ih pozdrav, maestro, maestro Klein i cijela sjajna ekipa. Nažalost, nismo se mogli dobro rasporediti i svi dobro vidite, ali sjajno sviraju, nikad ih nemojte zaboraviti. Što sam već jedan tu i što imam priliku ponovo u životu pjesma tamburašima, sjajnima. Evo pjesmo, još jednu pjesmu koju jako volim,
i svi ćemo je zajedno, no? Cijelom ovom salom, svi u glas, stvarno je bilo lijepo, puno hvala.